To se znamo i toga će biti sve više. I toga će biti sve više, ja znam osobno troje ljudi koji su vlasnici javnosti, ne baš široko poznatih trgovačkih društava, kompanija, sa stotinjak zaposlenih, dakle sa prometom koji se mjeri u milijunima eura, koji nisu javno poznati, koji imaju, dakle, čiji posao ne može funkcionirati bez dobro ustrojenog i postavljenog informatičkog sustava, koji su bili ucjenjivani zadnjih nekoliko godina od tih takozvanih hakera kriminalaca, s prijetnjom da će im uništiti kompletan sustav i cijeli backup i bazu podataka koji ne plate, ne znam, milijona eura. I nažalost ljudi plate. I rade dalje, dakle, ponovno na stisnu. Dakle, to je problem koji ima cijeli svijet. U Americi je prije nekoliko dana došlo do privremenog zastoja zračnog prometa. E, znate šta je to? Dakle, naše brige su ozbiljne, ali su, kako da kažem, ispod radara smo, to je dobro. Ali opet, dovoljno visoko da se ne zabijemo u zemlju. Eto, ima li još pitanje? Evo, posljednje pitanje.